pitanje, kako komentirate ovu činjenicu da od predsjednika nisu niste vi tamo ili naš ministar obrane, što je očito posljedica nekih loših odnosa, kako se slika Hrvatske tim šalje u svijetu? Pa slika se šalje na način upravo kako je prije nekoliko mjeseci predsjednik države, kada je u pitanju vanjska politika, onda naravno da se tu treba konzultirati sa vrh države, vlada, kada je izjavio da, neće, da je protiv ulaska u NATO savez Finske i Švedske, što je zapravo bilo, dakle, bez ikakvih konzultacija sa vladom, sa diplomacijom, što je situacija bez precedana i time je ugrozio vanjsko-političku reputaciju i ugled Republike Hrvatske. Dakle, nastupio je kao netko tko je, ima monopol nad politikom, netko tko ima monopol nad vanjskom politikom i koji govori u ime Hrvatske. A tako jedna važna stvar, kada je zapravo u pitanju članstvo u NATO-u, je Hrvatska kao solidarna zemlja članica odgovorna, koja zastupa politiku otvorenih vrata, dakle, bili smo jako začuđeni tom izjavom i to je jako naštetilo kasnije našoj reputaciji, gdje smo sve te izjave, odnosno, morali tumačiti i govoriti o tome koliko je zapravo Hrvatska upravo predana širenju NATO saveza na one zemlje, članice koje ispunjavaju uvjete i koje to želi. Vlada je već ranije najavila bojkot suradnje s predsjednikom Republike. Nije stvar tu bojkotu, mislim. Pazite, ovdje se radi o tome da mi imamo nepredvidivu, znači nepredvidive izjave predsjednika i mi zapravo ne znamo uopće što će se dogoditi u Madridu. Iako što se tiče našeg profesionalnog rada, Ministarstva vanjskih i europskih poslova, što se tiče našeg stalnog predstavništva u Briselu i našeg veleposlanstva u Madridu, mi smo gospodinu predsjedniku pripremili sve materijale, ne samo što smo pripremili sve materijale i pozadinske informacije, nego smo se izborili za neke važne dokumente i narative, prije svega kad govorimo o strateškom konceptu koji bi trebao biti imati isto tako jedna vrsta ja bih rekao, važnog dokumenta, strateškog dokumenta, kao što je to strateški kompas, gdje upravo naša diplomacija, gdje smo uspjeli ubaciti reference kada je u pitanju sigurnost Zapadnog Balkana, a osobito pitanje Bosne i Hercegovine, konstitutivnost i jednakopravnost naroda u Bosni i Hercegovini. To je znači... Da će se dogoditi onda u Madridu? Što očekujem da će se dogoditi u Madridu? Da, sad ne znamo što će se dogoditi, kako će se... Pa ne znam, jeste li pitali to predsjednika? U principu stav je hrvatske vlade, onaj koji je bio od samih početaka, mi smo pozdravili dakle, zanimanje, članstvo buduće Finske i Švedske u NATO savezu. Evo, izborili smo se za puno dokumenata koje će biti usvojene, nadamo se. To je i strateški koncept, to je isto tako i pitanje i o Bosni i Hercegovini, gdje smo nastojali još na mom travanjskom susretu, znači ministarskom susretu ministara zemalja članica NATO saveza, gdje sam nastojao i kazao sam, obrazložio sam, napravio sam distinkciju kada je u pitanju ugroza Bosne i Hercegovine u odnosu na Moldove, na Moldovu i Gruziju, gdje su zapravo ugroze na Bosnu i Hercegovinu sasvim druge prirode, prije svega imajući u vidu rastući separatizam i unitarizam, a Hrvatskoj interesu, teritorijalni integritet, suverenost i institucionalna funkcionalnost Bosne i Hercegovine, naravno uz poštivanje jednakopravnosti, triju konstitutivnih naroda i gdje smo jako puno se založili za promjenu izbornog zakona. Mislim da taj proces i dalje traje i ja sam tu isto tako optimističan. Tako da predsjednik ima sve pripremljeno, ima sve intervencije koje smo radili profesionalno, marljivo, zajedno s našim stalnim predstavništvom u Briselu, gdje bih ja pohvalio. Prema tome, predsjedniku države ne preostaje ništa drugo nego pročitati intervencije, odnosno papire koje smo mu pripremili, odnosno govore, jer bit će tih nekoliko susreta gdje će treba govoriti. A sutra je već taj, evo, očekuje se, znači, taj prvi radni susret gdje
koji će biti obilježen, znači ovaj početak tog samita sutrašnjim prvim radnim susretom.